Dobrodošli u vođenu meditaciju Buđenje prirode. Smjestite se udobno. Opustite se i slušajte moj glas. Preporučujem vam da stavite slušalice radi boljeg doživljaja. Sjednite ili lezite, kako vam je najugodnije. Ako sjedite, leđa držite ravno, opustite ramena. Ruke stavite na koljena i dlanove okrenite prema van. Ako ležite, ruke položite uz tijelo s dlanovima okrenutim prema van. Noge malo razmaknite i stopala okrenite prema van. Tako ćete znati da su vam noge opuštene. Sada opustite cijelo tijelo. Pogled usmjerite prema jednoj točci. Kad vam se kapci umore, lagano zatvorite oči. Duboko udahnite i izdahnite. Još jednom, duboko udahnite i izdahnite. Ako ste u mogućnosti, udišite i izdišite na nos. Ili, ako vam je zgodnije, udišite na nos, a izdišite na usta. Kad udahnete, zadržite dah par sekundi, pa polako izdišite. Osjetite dah kako prolazi vašim tijelom. Kako prolazi kroz stomak i donji stomak. Nastavite disati i brojite u svom ritmu do 10. Sada ste potpuno opušteni. Prepustite se vizualizaciji.
stvorite jasne slike onoga o čemu vam budem govorila u svojoj glavi. Zaboravite na sve probleme. Zamislite jezero smaragdno zelene boje. Vi se nalazite na livadi uz jezero. Pogled vam seže daleko u daljinu prema planini. Visoke litice izazivaju strahopoštovanje. Vrhovi su prekriveni snijegom, a u nizini se budi proljeće. Proljetnice polako i sramežljivo izviruju svoje glavice, ponegdje još uvijek ispod snježnog pokrivača. Osjeća se miris proljeća. Sunce grije, ali nema još onu pravu jakost. Ugodno je i toplo. Baš onako kako treba biti. Lagani povjetarac mrsi krošnje drveća. Živnule su ptičice. Sada veselo cvrkuću. Sretne su jer lakše dolaze do hrane. Sve zeleno i puno prirodnih sokova. Drveće je puno sočnih pupova. Vraća se život. Ljudi su veseliji i opušteniji. Bacili su tešku odjeću sa svojih pleća. Osjećaju olakšanje. Vi skidate cipele i stajete bosi na travu. Trava vam miluje stopala.
povjetarac vam mrsi kosu. Kako je lijepo i mirisno. Slavimo život, slavimo proljeće. Dignite ruke u pozdrav suncu. Plešite, pjevajte, radujte se. Uživajte u trenutku. Nastavite uživati u životu. Kada ste spremni, lagano otvorite oči. Nastavite sanjati budni. Želim vam ugodan dan.